I to je putovanje na koje krećemo kako bismo susreli kamene babe. Tko su te babe od kamena? U običajima južnovelebitskih, pravoslavnih i katoličkih stočara, morlaka, prema predaji i pisanim izvorima, održale su se neke kultne manifestacije vrlo srodne onim predkršćanskim i to sve do sredine 20. stoljeća. Kamene su babe amorfni monoliti koji simboliziraju žensko božanstvo na južnom Velebitu. Više o njima doznali smo na predavanju u Prosvjetinoj biblioteci od profesorice Mirjane Trošelj. A ona se kao dijete rođeno pod Novelebita zarana susrela s kamenim babama. Godinama poslije, kao znanstvenica, krenula istraživati tu temu. Najprije sam prošla literaturu, ako se nešto našlo u njoj. A potom sam razgovarala s kazivačima od kojih sam zapravo više doznala o tom obredu oko kamenih baba, nego li recimo iz literature. Tako primjerice, tri ta ključna elementa za ritual koji pridonosi plodnosti, rodnosti, blagostanju, zdravlje i sreći, svakako, a to je bila, to je voda, jel, mokrina, vlaga, darivanje babe i ljubljenje babe. Čak čin ljubljenja sam i sama proživjela u tim mlađim danima. Kada sam prvi put došla na rujno, trebalo je poljubiti babu, kamenu babu, a potom i živu staru babu ispred stana na rujno. Bilo koju, dakle, živu babu kad ste prvi put došli na rujno. Svi ti obredi vezani za kamenu babu paralelno su se odvijali i u obredu Velike Gospe, točnije na dan Velike Gospe, također je Gospu trebalo darivati. Velika Gospa na Velikom rujnu se nalazi u blizini vode, znači Gusterna je krajnje, voda. Nekad su i proticali potoci iz borovih potoka u blizini. Pištet je iznad nje kao jedan od izvora. Zatim je Gospu trebalo, osim bogatog darivanja, trebalo je i to prinositi žrtvu paljenicu i žrtvu ljevanicu, trebalo je Gospu i ljubiti. Drugo, trebalo je učiniti ophod, jedan magijski ophod, kružiti oko oltara Gospinog na golim koljenima, tri puta oko oltara i ljubiti oltar i onaj, i Gospu, naravno. Drugi važan ritual je bio provlačenje ispod Gospinog kipa i zatim ophod oko crkve s Gospinim kipom. I treći ophod je bio preko cijelog Rujanskog polja, Blagoslov polja, danas se to zove procesija, da bi se za sve radi plodnosti, rodnosti i blagostanja. Ne samo blaga, nego i čovjeka. Žene su, ali uglavnom, apsolutno ne uglavnom, nego apsolutno činile žene takozvani zavjet. Ako je neka žena zbog nečega bila zavjetna Gospi, morala je sve te ophode proći. Znači, oko oltara, oko crkve, provlačenje ispod Gospe i ophod procesije oko polja. Zašto se žena zavjetovala? Radi zdravlja, sreće i blagostanja. Ako je se razbolio neki član obitelji, uglavnom su to bila djeca, onda je apsolutno bila zavjetna i morala je obaviti ovaj čin da bi Gospa uslišila sve te njene radnje, odnosno molitve, i pomogla joj. Predavanje o kamenim babama u glazbi je zbor Hor. Pjevački je to ansambl Zagrebačke prosvjete. Pjevače danas vodi Marta Kolega. I to je putovanje na koje krećemo kako bismo susreli
kamene babe. Tko su te babe od kamena? U običajima južnovelebitskih, pravoslavnih i katoličkih stočara, morlaka, prema predaji i pisanim izvorima, održale su se neke kultne manifestacije vrlo srodne onim predkršćanskim i to sve do sredine 20. stoljeća. Kamene su babe amorfni monoliti koji simboliziraju žensko božanstvo na južnom Velebitu. Više o njima doznali smo na predavanju u Prosvjetinoj biblioteci od profesorice Mirjane Trošelj. A ona se kao dijete rođeno pod dno Velebita zarana susrela s kamenim babama. Godinama poslije, kao znanstvenica, krenula istraživati tu temu. Najprije sam prošla literaturu, ako se nešto našlo u njoj. A potom sam razgovarala s kazivačima od kojih sam zapravo više doznala o tom obredu oko kamenih baba, nego li recimo iz literature. Tako primjerice, tri ta ključna elementa za ritual koji pridonosi plodnosti, rodnosti, blagostanju, zdravlje i sreći, svakako, a to je bila, to je voda, jel, mokrina, vlaga, darivanje babe i ljubljenje babe. Čak čin ljubljenja sam i sama proživjela u tim mlađim danima, kada sam prvi put došla na rujno, trebalo je poljubiti babu, kamenu babu, a potom i živu staru babu ispred stana na rujno. Bilo koju, dakle, živu babu kad ste prvi put došli na rujno. Svi ti obredi vezani za kamenu babu paralelno su se odvijali i u obredu Velike Gospe, točnije na dan Velike Gospe, također je Gospu trebalo darivati. Velika Gospa na Velikom rujnu se nalazi u blizini vode, znači Gusterna je krajnje voda. Nekad su i proticali potoci iz borovih potoka u blizini. Pištet je iznad nje kao jedan od izvora. Zatim je Gospu trebalo, osim bogatog darivanja, trebalo je i to prinositi žrtvu paljenicu i žrtvu ljevanicu, trebalo je Gospu i ljubiti. Drugo, trebalo je učiniti ophod, jedan magijski ophod, kružiti oko oltara Gospinog na golim koljenima, tri puta oko oltara i ljubiti oltar i onaj, i Gospu, naravno. Drugi važan ritual je bio provlačenje ispod Gospinog kipa i zatim ophod oko crkve s Gospinim kipom. I treći ophod je bio preko cijelog Rujanskog polja, Blagoslov polja, danas se to zove procesija, da bi se za sve radi plodnosti, rodnosti i blagostanja. Ne samo blaga, nego i čovjeka. Žene su, ali uglavnom, apsolutno ne uglavnom, nego apsolutno činile žene takozvani zavjet. Ako je neka žena zbog nečega bila zavjetna Gospi, morala je sve te ophode proći. Znači, oko oltara, oko crkve, provlačenje ispod Gospe i ophod procesije oko polja. Zašto se žena zavjetovala? Radi zdravlja, sreće i blagostanja. Ako je se razbolio neki član obitelji, uglavnom su to bila djeca, onda je apsolutno bila zavjetna i morala je obaviti ovaj čin da bi Gospa uslišila sve te njene radnje, odnosno molitve, i pomogla joj. Predavanje o kamenim babama u glazbi je zbor Hor. Pjevački je to ansambl Zagrebačke prosvjete. Pjevače danas vodi Marta Kolega.